I nas je opet spasila okolnost, dakle ulazak u euro. Vidimo u Mađarskoj, na primjer, da ne samo da rastu kamate na kredite, što do duše prati nekakva stopa rasta, nego ono što je loše za njih, pada vrijednost forinta. Znači da danas možeš sa svom plaćom u forintama kupiti 25% manje nego prije godine i pol dana, pa većina robe koja se uvozi je vanjskog porijekla. Dakle, tvoja kupovna moć je manja. Nije bitno različito. Čudi šta govorim, dakle, realna plaća, dakle, u euro, u Mađarskoj pada, u Hrvatskoj ne pada. Dakle, u tome razlika. Razlika je, ovoga puta Hrvatska od toga ima koristi, odnosno nema štetu. Mađarska ima. Češka za sad nema, jer je češka kruna, bar kad sam gledao prije tjedan dana, kontinuirano stabilna u odnosu na kao i polski zlot. Već sutra ne mora biti tako, a to su važne stvari koje mi koji smo odrasli sa 80. godine jako dobro znamo. Dakle, kad ti je ono plaća 200 maraka, kad ti je plaća 800 maraka. Na kraju uvijek marka gospodari, tako i je ono. Turska ima stopu rasta 7%, ali prosječna plaća je pala sa 800 na 400 eura. Jer je lira bez rima. Tako i forinta, kad izgubiš 25% vrijednosti prema euru, to znači kad dođeš u Hrvatsku, da možeš kupiti 25% manje. Jednostavno, za svaku švedsku. To je, dakle, to je problem koji mi nećemo imati, ne zato jer smo duboko o tome razmišljali, nego zato što, eto, za sada tako nam stvari odgovorili.